Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Vrijeme je za igru. Pepa se s prijateljima zabavlja i trči uokolo. Au, to boli. Pepa, jesi li dobro? Ozlijedila sam koljeno. Gospođo Gizela, Pepa se ozlijedila. Pepa, samo si ogrebala koljeno. Gospođa Gizela je najprije očistila Pepino koljeno, a zatim stavila flaster. Osjećaš li se sad bolje? Da, hvala vam. Djeca, vjerojatno ste primijetili da danas nema ponija Donija s nama. Možda opet kasni. Ne, Suzi, Doni je u bolnici. A mi ćemo ga otići posjetiti. Ovo je bolnica. Pepa će s prijateljima posjetiti ponija Donija. Zapamtite, djeca, ostanite u blizini. Ne želim da se netko izgubi. Dobro, gospođo Gizela. Oprostite, gospodine, gdje se nalazi dječji odjel? Niz stepenice, dvostruka vrata. Gore po stepenicama, treća s vaše lijeve strane. Ili možete otići liftom. Dječji odjel. Doni sigurno spava. Bolesni ljudi mnogo spavaju. Zdravo svima. Zdravo, Doni. Zašto ne spavaš? Ne izgledaš bolesno. Zato što sam slomio nogu i doktori su mi stavili gips. Wow! Gips pomaže da Donijeva noga brže ozdravi. Ja sam ogrebala koljeno i dobila sam flaster. Wow! Želite li pisati po mojemu gipsu? Da, super. Djeca će iscrtati čitav Donijev gips. Nacrtao sam nogometnu loptu. A ja sam nacrtala cvijet. Gospodin Krupirko. Papiga. A ja sam nacrtala blatnu lokvicu. Wow! Hvala vam svima. I ti možeš crtati po mojem flasteru. Ok, nacrtat ću maleni cvijet. Hvala ti, Doni. Doni, kako je biti u bolnici? Super je! Kakve su medicinske sestre? Dale su mi naljepnice. Wow! I dođu uvijek kad pritisnem ovaj gumb. Tko to zvoni? Je li to Doni? Što trebaš, Doni? Jako smo zaposlene. Nešto me malo svrbi. Bez obzira na to što te noga svrbi, ne možemo skinuti gips dok ti noga ne bude bolje. Nije noga to što me svrbi, nego moje uho. Je li bolje? Da, hvala. Ručak! Što želiš danas jesti, Doni? Želio bih špagete i puding, molim vas. Dobit ćeš jelo u krevet. Da. Izgleda vrlo ukusno. Doktor Smeđe Medić posjetio je Donija da vidi kako mu je. Kako se danas osjećaš, Doni? Malo me svrbi uho. Evo ovdje. Rekao bih da si skoro zdrav. Vrijeme posjeta je završilo. Bog, Doni! Bog svima. Brzo ozdravi, Doni. Hoću, gospođo Gizela. Novi je školski dan. Pepa se s prijateljima igra na igralištu. Gospođo Gizela, otpao mi je flaster. Mogu li dobiti novi? Ne treba ti flaster, Pepa. Koljeno ti je zacijelilo. O, da! Bog svima. Poni Doni se vratio. O, zdravo, Doni. Gdje si ostavio gips? Skinuli su ga jer mi je noga sada bolje. Je li ti noga snažna? Snažnija nego što je bila prije. To je super noga. Možeš li trčati? Pogledajte. Doni voli trčati i zabavljati se. Svi vole trčati i zabavljati se.